Dobar vam dan u vijestima u 16 sati. Izvješće o sigurnosnoj situaciji u Vukovarsko-srijemskoj županiji i situacija razminiranosti u 2011. bile su neke od tema današnje sjednice Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. No glavna rasprava povela se o stanju u gospodarstvu. A kao i u ostatku zemlje i na istoku Hrvatske, stanje u gospodarstvu i dalje je teško. Ipak nije sve tako crno, zahvaljujući većim gospodarskim subjektima koji zapošljavaju i velik broj djelatnika. Ali i unatoč tomu u veljači je zabilježeno povećanje broja nezaposlenih. Teška situacija i dalje u drvnoj industriji zbog obveza prema državi, no problemi se rješavaju sa Hrvatskim šumama. Niz razgovora smo obavili sa direktorom predsjednika uprave Hrvatske šuma i na neki način su se postigli dogovori oko količine trupaca i taj dio ide, međutim reprogramiranje i dugovanja starih je u tijeku dogovaranja. Ja se nadam da će se to isplivati, taj dio za sada, kao kažemo, pliva drvnoj industriji. Teško su vrijeme, ali evo, ipak gospodarstvenici se nose na neki način s tim. Sastalo se i Gospodarsko vijeće Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Vukovar, te također je raspravljalo o gospodarskom stanju u prošloj godini. Utvrđeno je kako je u prvih 9 mjeseci 2011. ukupni prihod gospodarstva u Vukovarsko-srijemskoj županiji povećan. Premda to ukazuje na postupno poboljšanje gospodarske situacije, ipak daleko smo još od gospodarske slike od prije 5 godina. Neumoljiva statistika to zorno potvrđuje. Za 9 mjeseci prošle godine ukupni prihodi su rasli za 4,7%, ali su ukupni rashodi rasli 9,8%, tako da vidimo da je ta zapravo smanjenje 23% kada od ukupnih prihoda oduzmemo ukupne rashode. U velikom tjednu u Caritasu Vinkovačkog dekanata osobama u potrebi podijeljeni su paketi s osnovnim namirnicama. Kako bi se pomoglo najugroženijama, iz Caritasa su uputili zamolbu za pomoć svim ljudima dobre volje. Kriza je učinila svoje, te su se na poziv odazvale uz lokalnu samoupravu tek 4 tvrtke. Društvo Hrvatska žena iz Vinkovaca i članice Hrvatskog srca svesrdno su pomogle akciju Caritasa prikupljajući pomoć u hrani, kao i mnogobrojni vjernici. Bez obzira na vjeroispovijest, oko 400 obitelji dobilo je pomoć u hrani. A najveću pomoć smo evo dobili od vjernika sa župa, gdje su evo župnici pozvali svoje vjernike sa oltara da po paketić hrane donesu evo za potrebne našega grada i okolice. Često najsiromašniji ljudi u stvari otkidaju svoju usta da bi pomogli drugima, jer prepoznaju te situacije. Sport. Na državnom seniorskom prvenstvu u streljaštvu disciplina zračna puška održanom u Bakru izvrsan nastup ostvarili su juniori streljačkog kluba Nosterija. Josip Vištica je s ispuca na 582 kruga ušao među 8 najboljih. Bio je to nešto slabiji rezultat, no dovoljan za finale, nakon kojega je Josip nastup završio na 7. mjestu. U finalu je nastupila i Teja Knežević, koja je sa 392 kruga bila 8. I još o vremenu, umjereno oblačno vrijeme obilježava današnji dan, no ugodno je i toplo uz 23 Celzijeva stupnja izmjerena sredinom dana. Sutra se očekuje promjenjivo oblačno i razmjerno toplo s mjestimičnom kišom i grmljavinom, no na istoku uz više suha vremena bit će sunčanije. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 7 i 12, najviša dnevna u većini krajeva od 17 do 23 Celzijeva stupnja. I toliko u ovim vijestima, sljedeće pripremamo već za 2 sata. Budite s nama.